Sudionici francusko-hrvatsko-njemačkog seminara pod imenom Kulture i granice, projekta koji provodi Agencija lokalne demokracije iz Osijeka, obilaze ove tri zemlje s ciljem upoznavanja društveno-socijalnih prilika kroz načela demokracije. Po 8 mladih ljudi iz svake zemlje obići će Strasbourg i upoznati se s Vijećem Europe i načinom funkcioniranja. U Njemačkoj se ide u Berlin uz obilazak bivšeg Berlinskog zida, a tema će biti Njemačka nakon Drugog svjetskog rata. Ovom prigodom sudionicima seminara bit će predstavljene aktivnosti projekta koje grad Osijek provodi, te će se razgovarati o mogućnostima i prilikama koje mladi imaju na području grada Osijeka. Skupina od 8 mladih iz Francuske, iz Njemačke, iz Hrvatske prvo provede tjedan dana u Osijeku. Znači, u tih tjedan dana uključeni su i obilazak Vukovara, Ovčare i svih ovih najvažnijih mjesta vezanih uz Domovinski rat. U gradskom poglavarstvu računaju na potencijal mladih ljudi kao buduću kralješnicu društva, pa primjećuju u kojim se sferama i samo čelništvo grada mora mijenjati. Da se moramo udružiti sa svim strukturama društva, bile one obrazovne, bile, ne znam, institucionalne, ne znam, policije, Crvenog križa, bilo koga drugoga, pa do obavezno nevladinog sektora. Otvaranje prema nevladinim sektorima ne smije biti samo u okvirima Hrvatske, već je nužno sudjelovati u projektima na međunarodnoj razini, naglasio je Vrdoljak.